Makar je bio vruć kolovoski dan, sve je slutilo na kišu. I kako se sunce priklanjalo zapadu, zrak je bivao sve zasićeni vlakom. U trenutku kad su se Turci pripremali za prvi noćni napad 15. kolovoza i kad se zapadno rumenilo počelo bojiti sumrakom, Čole je zapovjedio podizanje velike konstrukcije.